vi znate što se je događalo sa porezima kada smo snižavali stope PDV-a na čitav niz proizvoda. To se ne spominje, naša implicitna stopa PDV-a je niža puno od one stope, opće stope PDV-a od 25%. Imamo dakle niz sniženih stopa za niz proizvoda, međutim, nažalost, to snižavanje stopa nije rezultiralo snižavanjem cijena. Vi to jako dobro znate, mi smo tu analizu napravili. To je nešto što nas je zabrinjavalo i tu smo htjeli na neki način biti konstruktivni i dati određeni doprinos, međutim, taj doprinos sa naše strane je bio neučinkovit, nije polučio željene rezultate. Dakle, tema je jako važna, Ministarstvo financija tu čini što može, postoje vjerojatno druge institucije, drugi dionici koji mogu činiti više i evo, ja vas motiviram da sa njima svima razgovarate i da općenito se rasprava o ovoj temi čini i odvija u jednom širem krugu dionika, a ne isključivo sa ministrom financija, mislim da to doista nema smisla.